Vidjeli ste slučaj u Rijeci, otmice njemačkog djeteta, skrivena je godinu dana, dijete će biti deportirano u Njemačku, a njegova mater je uhapšena, isto će tako biti poslana u Njemačku gdje će dobiti zatvorsku kaznu. Ono što je posebno strašno, mnogi Hrvati uopće ne razumiju u čemu je problem. Ja ne znam što je to, je li to neznanje ili je možda nedostatak misaonih kapaciteta, jer takvo valjanje gluposti ono prestravljuje čovjeka. Htio bih vas upozoriti da djeca nisu predmeti ni mame ni tate. To nisu nikakve igračkice ni figurice, djeca u modernom vremenu imaju svoja prava. Cijela priča polazi od toga, bit ću sasvim iskren, da je ta žena, Hrvatica, očito jedan emotivni retard. Imala je dvije kćeri odrasle, ispetljala se sa nekakvim nasilnikom, luđakom, i njemu je njemački sud oduzeo pravo na skrbništvo s tom curicom od 8 godina koju ima s njom. Jedna od njezinih kćeri se ubila. Ona je pokušala optužiti tog lika da je on spolno ju uznemiravao. Sud i policija Njemačka nisu našli razlog da ga gone. Dame i gospodo, naučimo se poštovati sudove, naučimo se poštovati policiju. Ne možemo dopustiti sebi, jer to nije normalno, da su nam svi neprijatelji. Neprijatelji su nam policija, sudovi, socijalni radnici, sad su nam i njemački policajci neprijatelji. Dakle, njemački sud je procijenio da je taj otac nepodesan, dakle, nema pravo na skrbništvo, pravo ima Hrvatica, ali pod jednim uvjetom, da ostane u Njemačkoj sa svojim djetetom. I naravno da je trebala ostati tamo, jer je Njemačka opet normalnija zemlja nego što je Hrvatska, gdje 1,5 milijuna ljudi gladuje, a ne da kao luđakinja otme dijete. Dakle, shvatite, to je otmica, to je teško kazneno djelo za koje se ide na robiju. Dakle, ostati u Njemačkoj, a ne raditi ovo što je radila godinu dana. I možete si misliti tu psihozu, ona skrivena u nekakvom riječkom stanu, pa samo gleda svakom u lice, hoće li ju taj prijaviti, pa je nakon godinu pala, kao što je pala i ona Kulašica, isto tako emotivni retard. Imala je muža, muž ju je otjerao, spetala se s ljubavnikom, ima dijete s ljubavnikom i na kraju kad je sud presudio njemu korist, jer on je situiran za razliku od nje, otela je dijete, odvela ga u Bosnu, još napumpala pola Hrvatske da je ona u pravu. Ne, nije u pravu, jer će 3,5 godine robijati zato što je otela dijete. Još jednu stvar želim reći. Afere su svakodnevne oko socijalnih službi. Socijalne službe se trebaju baviti pravima djeteta i oni ne smiju i ne mogu biti naši neprijatelji. Događale su se nevjerojatne stvari. U Gradiški su ubili dijete. Neka socijalna radnica je kriva zato što nije primijetila da je čovjek lud, pa je bacio oni 3-4 djece s balkona. Ona u Puli, luđakinja, je udavila jastukom dijete zato što socijalne službe nisu odradile svoj posao. S druge strane, dvoje ljudi je ubijeno pištoljem negdje, ne sjećam se u kojem mjestu. Neki je luđak razvalio onaj detektor metala jer je htio tući socijalne radnike, jer su donijeli odluku kakva se njemu ne sviđa. Dakle, ako socijalni radnici rade svoj posao, oni ne smiju stajati na stranu nikakvog tatice, ni nikakve mamice, ni nikakve Severine koja zloupotrebljava javni prostor zato što je Severina. Dakle, oni staju na stranu djeteta. I to je zadnja točka i tu nema nikakvih više rasprava. Oni ne mogu biti, ne smiju biti naši neprijatelji. A to što bi tatica, što bi mamica, što bi Severinica silom htjela da se odluke suda i socijalnih službi okrenu njoj u korist. U krajnjoj liniji bit ću sasvim iskren, u dvije stvari ću biti iskren. Pod A, nakon skandala, propalih brakova i afera, ja uopće ne mislim da je ta Severina normalna i ne mislim da je sasvim sposobna brinuti se za to dijete. Dakle, za njega se treba brinuti i Milan, otac, jer mu je otac. Pod broj 2, sve što se u Zagrebu događa oko socijalnih službi je obračun sa Milanom Bandićem i njegovim kadrovima. Nikome nije stalo do djece, dakle, opet se radi o prljavoj, groznoj, vječno sveprisutnoj politici.